Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centar. U današnjoj temi ću vam dati odgovor na jedno pitanje od mojih dragih gledatelja. Jako ga je interesiralo koje su najzdravije vrste ili sorte jabuka na svijetu. Mi kada govorimo o jabuci, govorimo o jednom iznimno zdravom voću koje je krcat raznim nutrijentima koji značajno poboljšavaju naše zdravlje. Mi u svijetu i danas se računa da postoje tisuće i tisuće vrsta jabuka, a neke su puno više istraženije možda od nekakvih drugih i od danas ću nama ovoj temi zapravo pričati. Mi kada govorimo o jabukama, mi možemo očekivati da u većini jabuka imamo iznimno veliku količinu nečega što se nazivaju vlakna, veliku količinu nečega što se nazivaju vitamin C, kalij, vitamin K, vitamin B6, mangan, vitamine A, vitamina E, niacin, folnu kiselinu, pantontesku kiselinu, kalcij, željezo, magnezij, sami fosfor, nevjerojatno zdravstvene blagodati imaju u ovim sastojcima za naše tijelo i za naš organizam. I što će se dogoditi ako vi pojedete samo jednu jabuku dnevno? Značajno ćete poboljšati funkciju vašega mozga, vaše probave, vaših očiju, vašega srca, jako ćete dobro djelovati protuupalno, pojačate vaš imunitet, na potpuno prirodan način mršavite i puno toga, o tome sam već na mom kanalu pričao, o zdravstvenim blagodatima samih jabuka. Međutim, mi kada konzumiramo, dakle rekli smo jabuke, neke su u nekakvim istraživanjima, imaju više ovih bitnih sastojaka koji značajno poboljšavaju vaše zdravlje. I u svim nekakvim istraživanjima jabuka broj 1 koja je izuzetno ukusna i najzdravija ima oznaku ili naziv Pink Lady. Mi kada govorimo o jabuki Pink Lady, ona kao takva je, naziva se još i Crisp Pink, prvi put se uzgaja u Australiji nakon napora Johna Crispa koji je pokušao prijeći sa sorte jabuke Golden Delicious i Lady Williams. I konačno je bio uspješan u križanju ove dvije sorte samih jabuka i rekli smo originalno je nastala u samoj Australiji, danas ona može proizvoditi praktično u cijelom svijetu. U svim istraživanjima ova vrsta jabuke itekako ima velike zdravstvene blagodati, sadrži veliku količinu vitamina C, vitamina A, kalcija, željeza, bora, nečega što se naziva pektin, niacinska kiselina i slično. Nevjerojatno, dakle, blagotvorno djeluje, rekao sam, na sve one zdravstvene blagodati, čak jako dobro djeluje na prevenciju dijabetesa, nevjerojatno zdrava jabuka. Dakle, jabuka broj 1 koju ću vam danas preporučiti se naziva Pink Lady, izuzetno zdrava jabuka. Na drugom mjestu ću vam reći, postoji određena vrsta jabuke koja se naziva crvena ukusna jabuka ili Red Delicious jabuka, a ona kao takva ćete itekako prepoznati po onoj svojoj crvenoj i žarkoj boji. Ovo je jedna od onih jabuka koje veliki broj vas jede i konzumira, izuzetno zdrava jabuka i kao i uvijek kada možete pronaći one organske sorte koje nisu previše špricane ili uopće nisu špricane sa onim pesticidima, herbicidima i slično, imat ćemo puno veće zdravstvene blagodati. Vi kada konzumirate mi apsolutno crvenu ukusnu jabuku, ima u sebi veliku količinu polifenola, najmanje 28 dodatnih bioaktivnih spojeva koja itekako pomaže zdravlju našega organizma. Možemo itekako misliti da je ovo ona jabuka koju želite svakodnevno konzumirati. Dakle, ova jabuka se zove Red Delicious ili crvena ukusna jabuka. Na trećem mjestu postoji jedna jabuka koja ima engleski naziv Granny Smith ili baka Smith. Mi kada govorimo o vrsti jabuke, može se lako prepoznati po svjetlo zelenoj boji i blago oporom okusu. Nevjerojatno zdrava jabuka koju veliki broj vas itekako može dakle, recimo jednostavno lagano i kupiti i redovito konzumirati. Dakle, Granny Smith jabuke izuzetno su zdrave. Na četvrtom mjestu ću vam preporučiti, postoji jedna vrsta jabuke koja se naziva Golden Delicious ili zlatna ukusna jabuka. Kao što ime implicira, zlatne ukusne jabuke nisu crvene, već žute boje, zbog njihovog sadržaja karotenoida, pigmenta odgovorni za žutu i narančastu boju. Izuzetno je bogata sa kalijem, sa željezom, sa ovim karotenoidima, nevjerojatno blagotvorno djeluje na funkciju oka, funkciju srca, generalno izuzetno zdrava jabuka. Dakle,
Golden Delicious ili zlatna ukusna jabuka vam je super. I na 5. mjestu ću vam reći, postoji jedna jabuka koja se naziva Fuji jabuka. Kad govorim o Fuji jabuka, imaju slatak okus, žutu i crvenu koru, jako sočnu i hrskavu teksturu i sve čimbenike koji izuzetno zdravo djeluju na naše tijelo i na naš organizam, i to su još, kako bi rekao, jedna od onih vrsti jabuka koje vi želite konzumirati. Međutim, generalno gledajući, jabuke su izuzetno zdrave. Ukoliko su organskog uzgoja, velika većina vas smije većinu, recimo mjeseca, konzumirati po jednu jabuku dnevno, pa hoće li to biti Pink Lady, hoće li biti zlatni Delicious ili Golden Delicious ili ne znam, Granny Smith ili kako god, dakle nećete pogriješiti. A svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate da dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu, te ćete postati dio jedne velike zajednice mojih dragih pratitelja i gledatelja iz cijeloga svijeta. A ja kao i uvijek svaki dan ću vama dati nove zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav! Znam da veliki broj vas, moji dragi gledatelji, niste u stanju doći u moju ordinaciju na moje stručno liječenje vaših bolesti i oboljenja. I upravo iz te perspektive omogućio sam svima vama moje osobne telefonske konsultacije za sve vaše bolesti i oboljenja i kako se zapravo mogu liječiti na potpuno prirodan način. I svi vi, ukoliko želite naravno moje osobno savjetovanje za vaše bolesti, možete se naručiti na ove telefonske konsultacije, na ove brojeve telefona iz inozemstva, ili nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona iz same Hrvatske. I ono sve što ćete napraviti, dobit ćete dakle potrebite informacije kako ja organiziram telefonske konzultacije za sve vas koji mi niste u stanju doći u ordinaciju. I onda ćemo se lijepo dogovoriti točan termin konzultacija i ja ću odvojiti dovoljno vremena u mome danu da vam dam najispravnije i najbolje savjete o prirodnim opcijama liječenja vaših bolesti i oboljenja.